Cilj kampanje bio je vratiti popularnost lutrijskih igara i osvježiti pomalo dosadan imidž Hrvatske lutrije. No kako iskoračiti iz serije jednoličnih spotova u kojima ljudi maštaju o nikad osvojenim dobicima? Igre Hrvatske lutrije zabavne su igre malih uloga, velikog broja dobitaka, iščekivanja koje potiču druženje. Jednostavno, to su igre za sve koji se vole igrati. Posljednji broj večeras je... Broj 9. Dobitne kombinacije, listići, kola, bubanj. U seriji TV spotova sve je dobilo svoju priču. 0. Broj kuna koji ćete dobiti. Drugi put uplatite. A rekla si da odigramo kolo. Loto, kolo lota. Loto. Pa može i loto. Daj ti meni lovu. Ana, vrti dalje. Vrti dalje. Fulirant. Ćemo dati garsonjeru? A gdje je listić? U kupaonici. Nema ni WC papira. Kuglice. Za sve koji se vole igrati, Hrvatska lutrija. Osim serije snimanih spotova, koristimo i niz kratkih, troškovno efikasnih telopa u kojima ljudi mogu sami izračunati broj i popuniti listić. Animirani telopi u skladu s porukom za sve koji se vole igrati pretvaraju reklame u igru i uključuju ljude koji su ih dosad pasivno promatrali. Ja svoju kombinaciju stavim. Ovo ti je za puno ljete, toliko da znaš. Ne gledaj i ne smetaj. Ajde, maksi. Puno ljete. Osim korištenja klasične oglasne kampanje, Deda iz lutrije postao je naše zaštitno lice na Facebooku. Integrirana marketinška kampanja rezultirala je pozitivnijom percepcijom Hrvatske lutrije te povećala broj igrača i uplata na internetu. Nadamo se da vam se kampanja svidjela. Ako nije, uvijek je možete isprintati za slučaj da u kupaonici ponestane listiće.